Dobar dan, ja sam Ognjena, ovo je Umjetno življenja. Hvala vam što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Ako me ne pratite, svakako vas pozivam da se pretplatite na moj kanal. Također vas pozivam da ostavite komentare ako imate na ove video. Ako imate pitanja, također ih slobodno ostavite u komentarima. Ja ću nastojati odgovoriti na njih. Danas želim razgovarati, zapravo se pozabaviti jednom temom, temom suovisnosti. Zašto? Zato što stalno nekako se dotičemo suovisnosti, stalno je spominjemo, stalno se ta suovisnost vrti u ovim našim razgovorima, međutim, nikad nisam baš posvetila video toj suovisnosti i upravo zato radimo ovaj sada. Kako sam rekla, suovisnost je vrlo, vrlo kompleksna pojava i kompleksni problem i naravno da neće svi detalji stati u ovaj video. Međutim, želim sada dati osnovne smjernice, a nastojat ću u budućnosti se ozbiljnije pozabaviti ovim problemom. Znači, šta je suovisnost? Osnovna definicija suovisnosti bi bila, zapravo najjednostavnija definicija bi bila, suovisnost je partnerstvo u ovisnosti. Znači, vi ste suovisni ako ste partner osobi koja je ovisna i na neki način podržavate tu ovisnost i ne pomažete toj ovisnosti. Naravno, ta ovisnost o kojoj pričamo može biti bilo koja, znači to ne mora nužno biti, ne moraju biti nužno one najjasnije ovisnosti, tipo, ne znam, alkoholizam i to. Znači, to mogu biti i emotivne ovisnosti, psihičke ovisnosti i najčešće tu nailazimo na najveće probleme. Ono što ne smijemo zaboraviti jest da je i narcisoidni poremećaj ličnosti isto oblik suovisnosti, jer kako smo već rekli ne jednom, narcisi ne mogu funkcionirati samostalno, ne mogu funkcionirati neovisno. Znači, narcisima uvijek treba osoba koja će njima biti izvor hrane, koja će im biti izvor hvale, pohvale, divljenja. Znači, narcisi ne funkcioniraju sami i na taj način su oni isto suovisnici. Ono što nam je u ovom času interesantnije jest da su empati, koji su partneri narcise, isto suovisni, jer zapravo da nisu, ne bi se niti našli u tako patološko-toksičnom odnosu iz kog ne umiju izaći. Znači, što znači, kako vi znate da li ste suovisni? Znači, prije svega, najjasniji pokazatelj jest ako ste u trajnom odnosu sa osobom koja je na neki način poremećena. Znači, bilo da je ovisnik, bilo da zapravo ovisi o vama, znači nije samostalna, ili je zapravo to osoba koja je puna potreba, tipo odrasla osoba, ali sa značajnim osobinama djeteta. Znači, to je osoba koja se na neki način uhvati vas i ne pušta vas, jer vi morate, i na taj način vas čini da vi brinete o potrebama te osobe i da stavljate tu osobu prije vas. Ono što je ispod površine kod suovisnika jest da su uvijek prisutni, znači u psihi te osobe su uvijek prisutna neka nepisana, ali vrlo moćna pravila. Znači, ta pravila su nikad izrečena, međutim, to su pravila po kojima ova osoba jednostavno živi jer ih ne može odagnati. Međutim, ono što je destruktivno u ovome jeste da ta pravila koja je osoba sebi nametnula spriječavaju, odnosno ne dopuštaju toj osobi da otvoreno govori o svojim problemima, da otvoreno izražava svoje osjećaje
I također ne dopušta toj osobi da ima otvorene, izravne, iskrene razgovore. Znači, ta osoba je uvijek na neki način odmaknuta. Znači, uvijek sve nekako radi sa zadrškom, a korijen toga je strah da se, znači, ti osjećaji, ta razmišljanja, znači da neće naići na razumijevanje onog časa kada podijeli što misli i kako osjeća. Ono što sam rekla prije jest da ovakve crte ličnosti najčešće su rezultat odrastanja u narcisoidnoj sredini, znači odrastanja uz narcisoidnog roditelja koji nas je na neki način kondicionirao da se tako ponašamo. Što je bitno u ovome naravno znati. Ovakav modus ponašanja nije greška osobe koja je suovisna. Osoba koja je suovisna je trenirana na taj način još u djetinjstvu i taj modus ponašanja je zapravo normalna reakcija na nenormalne uvjete odrastanja. Jer ono što znamo jest, dijete prije svega ima potrebu za ljubavlju od strane roditelja. Za dijete je ljubav od strane roditelja pitanje opstanka, jel? Kada je u zdravim sredinama, ljubav roditelja je bezuvjetna i dijete nauči da može činiti greške, da može biti u pravu, da može rasti, da je u redu ako nije najbolje, znači dijete odrasta na jedan zdrav način. Kada su uvjeti odrastanja nezdravi i toksični, dijete prima samo uvjetovanu ljubav i na taj način dijete se kondicionira da se ponaša onako i samo onako kako roditelj očekuje. I dijete vrlo rano nauči da treba davati na van ono što se od njega, odnosno nje očekuje, a ne ono što ta osoba uistinu jest. I na taj način osoba koja će poslije postati suovisnik zapravo potisne svoju pravu prirodu. Šta je problem ovog? Šta je problem kod suovisnosti? Problem suovisnosti je što ljudi koji su suovisni, lokus kontrole drže izvana. Znači, oni imaju eksterni lokus kontrole. Što to u praksi znači? To znači da te osobe ne vide da je kontrola u njima, nego uvijek očekuju da vanjski utjecaj, vanjske reakcije utječu na to kako će se oni ponašati. Šta to znači? To znači da su ove osobe uvijek u određenom stanju reakcije. Znači, te osobe nisu sposobne individualno poticati vlastita ponašanja. Oni uvijek reagiraju. Znači, oni uvijek reagiraju kako će se neko ponašati da bi oni reagirali na to ponašanje, umjesto da budu inicijatori ponašanja, odnosno da jednostavno žive svoj život. Ne, oni uvijek čekaju dopuštenje, odobrenje druge osobe da bi oni se izrazili na određeni način i žalosno je što to najčešće nije izražavanje njih samih, nego zapravo samo reakcija, odnosno davanje onoga što te osobe misle da se od njih očekuje. Problem je što je ovaj modus ponašanja uvijek na neki način potaknuti osjećajem krivnje. Znači, to su osobe koje, znači, suovisnici su osobe koje uvijek na neki način osjećaju krivnju. Znači, ako su ovo učinile, možda su to trebale učiniti bolje, možda su trebale učiniti nešto drugo. Znači, one uvijek imaju tu neku određenu šizu u glavi. Ono kao, joj, šta ako ja učinim ovo, kako će oni reagirati, šta će mi neko reći i tako dalje. Isto tako, problem suovisnosti je što to postaje, to je naučeno ponašanje i prerasta u naviku. Znači, što duže ste suovisni, teže je osloboditi se te navike i
Isto tako, ovo ponašanje je destruktivno. Znači, ono je iznimno, iznimno autodestruktivno. Ali isto tako, ono je destruktivno i prema okolini. Znači, vi kad ste suovisni, to je ponašanje koje će odgovarati, recimo, vašem partneru narcisu, vašem roditelju narcisu. To je nešto što narcisi očekuju od vas. Međutim, zdravi ljudi, znači psihički zdravi ljudi, emotivno izbalansirani ljudi, se ne osjećaju ugodno u društvu suovisnika. Zašto? Zato što zdrav čovjek ne želi da vi, kolokvijalno rečeno, igrate kako on ili ona svira. Zdrav čovjek želi da vi živite svoju istinu. Zdrav čovjek želi da ste vi upravo ono što vi jeste. Zdrav čovjek vam dopušta da griješite. Zdrav čovjek vam dopušta da imate drukčije mišljenje i od toga neće stvoriti dramu. I zdrav čovjek osjeti kada vi zapravo samo nastojite ugađati toj osobi na uštrb vaše vlastite osobnosti. Zdrav čovjek to ne želi. Zdravog čovjeka to čini da se osjeća loše. I zato ja uvijek kažem, suovisnost možda nije bolest, ali od suovisnosti ćete se vi osjećati zlo, a i ljudi oko vas će se osjećati zlo. Znači, razmislite malo o tomu i razmislite da li trebate poraditi na pitanju suovisnosti o vašem životu. Razmislite da li postoji neka osoba za koju smatrate da je značajno utjecala na vaš život. Da li postoji neka osoba sa kojom uvijek razmišljate kako će reagirati, kako će se ponašati, što će vam reći, da li postoje osobe čije odobravanje vi želite stalno. Razmislite i onda razmislite zašto se vi tako osjećate spram tih osoba. Jer da biste se riješili suovisnosti, ono što je jako, jako bitno, osim uviđanje da ste suovisni, jest da rješenje je u vama, a ne izvan vas. Unatoč tome što ste istrenirani da mislite da je izvan nas. Rješenje je u vama, svi odgovori su u vama. Ja vam želim da budete uspješni u tom traženju rješenja i da uživate upoznavajući sebe. Živite svoju istinu i do sljedećeg razgovora. Ja vam želim svako dobro. Ćao!